Dobrodošli na proizvodnju pristanka. Moje ime je Nikša, a danas ću govoriti o temeljima kvalitetnih odnosa. Mnogi problemi u današnjim vezama tu su zato što su te veze temeljene na vrlo površnim stvarima, zaljubljenosti, sviđanju i seksu, umjesto na međusobnom razumijevanju, razgovoru i poštovanju. Zato je ljubav danas izlizana riječ koju mnogi uopće ne shvaćaju kao nešto ozbiljno, a još je manje onih koji su je stvarno i doživjeli. Kada govorimo o ljubavi u ovom kontekstu, ne mislim na ljubav koju ste možda vidjeli između vaših roditelja ili između vaše bake i djeda, već mislim na prolazne osjećaje zaljubljenosti, strasti i obsesivnosti koje danas mnogi mijenjaju za ljubav. Tako poimanje ljubavi često je kod ljudi koji su emocionalno nezreli, a takvi ljudi isto tako su vrlo često i potrebiti. Potrebite osobe ne znaju postaviti vlastite granice i dopuštaju drugima da ih gaze i iskorištavaju. Misle da je ljubav žrtvovanje i odricanje i što se budu više trudili, odricali, žrtvovali, da će ih ljudi više cijeniti i zato voljeti. Često izbjegavaju konflikte, idu linijom manjeg otpora i nagrađuju loše ponašanje drugih jer se boje da ne budu odbačeni i ostavljeni. Sve to, nažalost, dovede ih do skroz drugih rezultata koji žele. Često završe u toksičnim odnosima sa manipulatorima koji ih iskorištavaju i zapravo uopće ne vole. Ako ste se pronašli u ovome što sam sada rekao, pitanje koje si trebate postaviti i odgovoriti je sljedeće. Kako možete očekivati da će vas drugi voljeti i poštovati ako sami sebe ne volite i ne poštujete? Temelj svake kvalitetne veze je međusobno uvažavanje i poštovanje. A poštovanje ne možete nikad dobiti. Možete ga jedino zaslužiti. A zaslužit ćete ga tako da prođete razne testove koje će vam drugi ljudi servirati. Jedan od njih je test potrebitosti. Cilj testa potrebitosti je da vaš partner ili partnerica vidi koliko vas je lako manipulirati, odnosno koliko ste dosljedni vlastitim odlukama i ciljevima. To je nešto što je sasvim normalno u početnim fazama svakog odnosa gdje odmjeravamo snage, gledamo koliko možemo dobiti od nekoga i koliko mi moramo dati za uzvrat. To su takozvane igre moći o kojima ću napraviti jedan video u budućnosti. A sada bih vam kroz praktični primjer želio dočarati kako izgleda jedan test potrebitosti. Zamislite sljedeću situaciju. Vi ste doma i večer je i planirali ste poći u teretanu. Dolazi vaša djevojka i ona kaže da bi ona radije da vi ostanete doma, da upalite film, zavalite se u krevet i naručite neku hranu. Sad se vi mislite, jedan dan ako neću poći u teretanu ništa neće promijeniti, a s druge strane vi ste to željeli, ali sad vas je strah da bi se vaša djevojka mogla uvrijediti ili se osjeti odbačenom ili se početi svađa ako vi krenete. I sad ste u dilemi, da li poći ili ne. Ali kad pogledate situaciju iz pravog kuta, dileme uopće nema. Ako je vaš prvotni cilj bio da vi pođete u teretanu, vi bi to većinu puta trebali i učiniti. Jer ako ste u vezi sa emocionalno zrelom osobom, ona razumije da vi imate svoj život, svoje navike i ciljeve i da vas podržava u njima. S druge strane, ako ste u odnosu sa emocionalno nezrelom osobom, sa potrebitom osobom ili manipulatorom, oni će od toga napraviti dramu i svađa se s vama. Stvar ovdje nije da vi uvijek radite ono što vi želite i da nikad ne udovoljavate željama i potrebama vašeg partnera ili partnerice, već je stvar da ne popuštate većinu vremena željama i potrebama vašeg partnera ili partnerice, jer ćete tako izgubiti vrijednost u njihovim očima. Oni će misliti da su vrijedniji od vas i cijelo vrijeme ćete zapravo raditi ono što oni žele. To će im možda na početku biti zanimljivo i zabavno, ali s vremenom će izgubiti svo poštovanje koje su imali za vas. Jer čim vaša veza, druga osoba, postane centar vašeg svijeta, vi ste zapravo zapustili i sebe, i svoje prijatelje, i obitelj, i posao, i hobije, jednostavno ste postali dosadni i nezanimljivi. S druge strane, kada se znate zauzeti za sebe, kada ulazite u konflikte i znate izvršiti ono što ste rekli da hoćete, drugi ljudi vas neće uzimati zdravo za gotovo i neće igrati s vama igrice. Mnogi problemi u mnogim vezama nestali bi kada bi ljudi se više zauzimali za sebe i u krajnjoj liniji bili spremni i otići iz odnosa u kojemu ih ljudi ne poštuju i ne cijene.
jer samo onaj tko ima interes od toga da vi nemate vlastite granice će vam zamjeriti što imate iste. Samo osoba koja vas ne poštuje će od vas tražiti da vi žrtvujete za nju nešto što ona nikad za vas ne bi žrtvovala. Zato prvo i uvijek volite i poštujte sebe ako želite da vas drugi vole i poštuju. Toliko o ovome videu. Ako vam se svidio, pritisnite like, podijelite ga s prijateljima i naravno pretplatite se na naš kanal. Do nekog sljedećeg puta čuvajte sebe i druge. Vidimo se.